Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vukovarska kronika. I ovoga puta donosimo vam pregled tjednih aktualnosti iz grada na Dunavu, a jedna od najvažnijih priča odnosi se na otvorenje suvenirnice uz Vukovarski vodotoranj, koja će sada dodatno upotpuniti ponudu u turističkom smislu u gradu Vukovaru. Vukovar je prošle godine posjetilo više od 50.000 turista, a mnogi od njih su željeli ponijeti uspomenu na svoj posjet gradu na Dunavu. Upravo iz tog razloga krenulo se i u proširenje suvenirnice uz Vukovarski vodotoranj, kako bi svi turisti imali priliku ponijeti kući komadić Vukovara sa sobom. Novo otvorenu suvenirnicu je posjetio i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava, koji je ovom prigodom naglasio važnost razvijanja ovakvih projekta i u smislu proširenja turističke ponude, no ujedno i kako bi se dala prilika vukovarskim poduzetnicima, posebice onima koji proizvode suvenire, da imaju priliku pokazati što sve znaju. Uvijek se lijepo prisjetiti posjete nekom gradu u kojem smo bili. Ono što gosti najdraže nose iz Vukovara od suvenira je... Nas je od početka otvorenja posjetilo više od 390.000 posjetitelja. Mi bilježimo tendenciju rasta iz godine u godinu, tako da gotovo svi oni ponesu suvenir sa sobom. Tako da je ovaj objekt bio nužan ne samo zbog i posjetitelja i djelatnika, nego i zbog lokalnih proizvođača suvenira koji sada imaju veći i adekvatniji prostor za plasiranje svojih proizvoda. Ovo svakako predstavlja i dodanu vrijednost sveukupnoj turističkoj ponudi u gradu Vukovaru, a mi od nove suvenirnice očekujemo još bolje poslovne rezultate. Najpopularniji su suveniri vodotornja u svim oblicima, dimenzijama, nekako to ipak najprodavaniji. Nakon toga mali suveniri, magneti, imamo jako puno učenika terenske nastave, tako da su to ti nekakvi prihvatljivo cjenovno svima. Od sada će vukovarski gosti imati veći izbor suvenira. Od novih suvenira smo nadodali medare koji tu djeluju na području Vukovara, domaće rakije, tako da je to novo u ponudi. Imamo medenjake i još nekakvi suveniri, spomenici koje do sada nismo imali. Bogatiju ponudu omogućilo je proširenje suvenirnice Vukovarskog vodotornja. Dodatno obogatili ponudu koju ima vodotoranj, ali na način da kroz ovu novu suvenirnicu, kroz veću površinu od 70 kvadrata, jednostavno stvorimo jedan ljepši ambijent i bolji doživljaj za sve posjetitelje vodotornja. Vukovar je u prošloj godini posjetilo preko 50.000 turista, a mnogi od njih su željeli i kući ponijeti uspomenu na grad na Dunavu. Bio je to jedan od glavnih razloga zašto se prije godinu dana krenulo u proširenje suvenirnice. Gdje će kroz jedan uređeniji način i pristupa samom postavu vodotornja, ali i po napuštanju tog postava, odnosno na izlasku iz vodotornja, biti u jednom urednom, prostorno kvalitetnom ambijentu sa kvalitetnom ponudom i suvenira i svega onoga drugoga što se nudi u samoj suvenirnici, na način da će biti izloženi proizvodi između ostalog i obrta proizvođača s područja grada Vukovara, ali i drugih s kojima vodotoranj ima suradnju, dakle s područja Republike Hrvatske. A što je omogućeno kroz ovu investiciju vrijednu oko 408.000 eura. Cjelokupna priča je uslijedila, ukoliko ćete se prisjetiti što smo i govorili, i tijekom obnove vodotornja i nakon toga, da je vodotoranj živo tijelo, živi proces koji će neprestano trebati u kontinuitetu nadograđivati. Upravo je evo, danas nekoliko godina nakon samog otvorenja ova nadogradnja najbolji dokaz tome. Tako da sam siguran da evo, govorimo o brojci od 400.000 posjetitelja kako je vodotoranj otvoren, znači vrlo blizu pola miliona. S obzirom na broj stanovnika koliko Hrvatska ima, to su doista impresivne brojke i stoga mislim da evo, svjedočimo sad već provjereno koliko je ovaj projekt bio dobro osmišljen, dobro realiziran
i koliko dobra nosi i gradu Vukovaru, ali i Republici Hrvatskoj. Naravno da ne bude sve u superlativima, jako puno truda je u tome i bilo prilikom osmišljavanja cijele priče i danas je tijekom i održavanja i pružanja tog jednog doživljaja kakav treba biti za ovakav objekt poput vodotornja. Prvotno je dakle inicijalnim projektom i idejom projektant je zamislio suvenirnicu nedaleko od ovoga mjesta, jedno 50 metara sa strane, što nam se sukladno načinu rada najpoznatijih svjetskih objekata smo vidjeli da nije baš sukladno tržišnom promišljanju i onome što prate moderni trendovi, tako da smo jednostavno reagirali na to, uvidjeli to zapravo vrlo rano i ovo je reakcija, naravno i u dogovoru sa projektantom, budući je ovo i njihov projekt, smo ipak uvidjeli da postoje bolja rješenja, tako da smo ovim danas potezom nadoknadili pod navodnicima tu jednu manu stvari kuta gledanja, promišljanja, naravno jer više gledate to iz kuta doživljaja ambijenta i ljepote ili više gledate zadovoljstvo korisnika, ponudu, poslovanje, tako da ovo rješenje je ipak bliže ovome modernom, što znači održivom, ponuda, potražnja, doživljaj i sve skupa je dakle ipak na rješenju, na tragu ovoga rješenja kojeg smo ostvarili. Fond je pratio ovaj projekt zahvaljujući javnom pozivu za kapitalna ulaganja za one javne institucije koje ulažu u razvoj grada Vukovara. Od 15 projekata ovo je jedan od njih. Njega smo pratili kroz 2 godine, prošlu i ovu, sa 160 otprilike tisuća eura. Zašto je taj projekt na listi od 15 izabranih? Evo, isto tako je Mirela napomenula prije, zato što uvodi, znači fond se trudi ne ulagati samo u infrastrukturu, u čisto građenje, nego uvijek tražimo tu dodanu vrijednost koju smo prepoznali u ovom projektu. Izuzetno je bitna za razvoj gospodarstva i naših malih poduzetnika na kojima u stvari leži razvoj grada Vukovara. Kod nas je najviše malih, malo srednjih, ali malih najviše. Ukupna investicija u kapitalna ulaganja kroz ove javni pozive 7 milijuna eura kroz 3 godine. Sada neću nabrajati ove druge projekte da ne stavim sjenu na ovo što su ovdje napravili. Jednako tako istaknut ću da je jedan odličan tim, osim suradnje grada koji je uvijek grad, fond i oni koji nešto rade, u ovom slučaju Vukovarski vodotoranj, oni su bili sjajna ekipa, odlično su pripremili projekt, to su prepoznali i moje stručne službe i ministarstvo kroz bodove koje smo im dali i zato su evo među prvima i otvorili. Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara u ovoj investiciji sudjelovao s oko 325 tisuća eura. Dok je preostali iznos financiran od strane grada Vukovara i Vukovarskog vodotornja. Prije točno 33 godine, 14. rujna 1991. započela je jedna od najkrvavijih borbi u okviru bitke za Vukovar. Naime, JNA i paravojne postrojbe su pokušale osvojiti Sajmište. Branitelji Sajmišta su pružali žestok otpor, 3 dana su trajale krvave borbe i 10 godina se već polažu vijenci i odaje se počast svima onima koji su položili svoje živote na oltar domovine na mjestu jedne od masovnih grobnica. U dvorište mojih roditelja su ušli ljudi koji su puno puta za Uskrs, za Božić, za moj imendan bili kod mene kao, nazovimo, prijatelji, sjedili, družili se, jeli. A onda 15. rujna 1991. ubili svoje dojučerašnje prijatelje. U razmaku od samo pola sata Stjepan i Ante ostali su bez oba roditelja. To je žrtva koja nije uzaludna. Kao prvo. Kao drugo, ta žrtva pokazuje karakter onih koji su napadali Vukovar 1991. godine. Znači nisu to stradali samo vojnici, nije to stradalo u borbi, nego je to zarobljeno i poubijano na najokrutniji mogući način. Znači to kao da je Veljko Bulajić režirao u nekim svojim igranim filmovima kad se želi dočarati zločestoća i naum onih koji narušavaju neke tradicionalne vrijednosti, odnosno koji napadaju kuću i dom. Iako se ubojicom Stjepanovih roditelja pravosuđe pozabavilo, dotični je sve do smrti ostao na slobodi, u Srbiji nedostupan hrvatskim vlastima.
kao i mnogi koji su od 14. do 16. rujna sudjelovali u uništavanju sajmišta, njegovih ljudi, kuća, ulica. Bio je prodor, tu u neposrednoj blizini se nalazi vojarna JNA, dakle i bio je taj put Negoslavci vojarna koji su oni cijelo vrijeme se naoružavali i sa ljudstvom i sa mehanizacijom. Jednostavno su odlučili ići u napad da zauzmu ovaj dio naselja. Uspjeli su u tom naumu i za i veći dio ovog naselja, međutim oma sutra dan, dakle 16.9. su vraćeni dio položaja, a nažalost ovaj dio je ostao odsječen od samog pada i okupacije grada Vukovara i samim tim znamo da je od tog 14.5.9. se i nažalost oformio zloglasni logor Vele Promet u neposrednoj blizini. Spomen obilježje na sajmištu podignuto je na mjestu jedne od masovnih grobnica, 15 metara dubokom bunaru iz kojeg je izvučeno 12 tijela, među njima i četveročlana obitelj Pakšec, majka, otac i sinovi od 16 i 12 godina. Na današnji dan često u Vukovaru kažemo da krene tužna jesen u gradu Vukovaru. Sjećamo se naših hrabrih branitelja i civila koji su stradali u obrani sajmišta. Ono što za branitelje značilo i pad sajmišta, odnosno i slom obrane, je početak kraja i tužno. Ono sve što se događalo, a to je agresija, pokolj, nasilje, što branitelja, što našeg civilnog društva. Uistinu vrijeme koje dolazi ispred nas je vrijeme koje budi tužna sjećanja, ali budi u jednu stranu i ponos, ponos na naše branitelje, ponos na sve ono što smo napravili, ponos na danas, ovdje ponosno stojimo na hrvatskom tlu, u slobodnoj države i slobodnoj Republici Hrvatskoj i zato smo ovdje da njima u spomen kažemo vječno hvala za sve ono što su napravili za nas. Postoje datumi koji onako ostaje trajan ožiljak u srcu, jedan od tih je 14.9.1991. godine. I kao što sam rekao, vremenski period je prošao, ali jednostavno nikada ne smijemo zaboraviti sve ono što se ovdje događalo. I zbog žrtve onih kojih nema, zbog nas preživjelih, ali zbog onih najvrijednijih, a to su naša djeca, to su generacije koje dolaze. Poruka je jasna, dakle, na ovom mjestu je bilo 12 civila ekshumirano iz ovog mjesta masovne grobnice, a u samo tri dana, od 14. do 16.9.1991. godine je preko 80, dakle, civila i branitelja ubijeno, dakle, na kućnom pragu i okolo ovih ulica. Za njih dosta se još dan danas ne zna. Mi smo kao stradalnici svake godine kad uđemo u jesen se naravno sjećanja vraćaju u 1991. godinu, sjećanja naše najmilije. Iz tog razloga smo joj odlučili zajedno sa našim sugrađanima obilježavati svake godine kako se nikad ne bi zaboravilo. I poruka je da nećemo stati na istraživanju, dakle, ratnih zločina, procesiranja ratnih zločina i najbitnija, najbolnija točka je pronalazak nestalih osoba iz 1991. godine. Svjesni smo da godine kako idu, naši sugrađani koji znaju gdje su naši najmiliji, teško da će si ulakšati dušu, jer nažalost takvi su ljudi, ali evo imamo vjere u institucije koje vidimo zadnjih godina se zbilja događa veliki pomak u pronalasku naših najmilijih. Evo, nadamo se da će svaka žrtva naći svoje mjesto. Mnogi se spominju i u drugim procesima, to su procesi Ovčare. Međutim, što ćete, to je teško je o tome pričati, pogotovo ovako kad je ovaj dan. Možda da je to neki drugi dan kad su emocije, onda bi mogli i činjenično. Ali kažem, bilo je nekoliko procesa koji su vođeni. Ovaj slučaj što sam spomenuo, ti ljudi više nisu živi danas, a u vrijeme kad je postupak pokrenut, oni nisu bili dostupni hrvatskom pravosuđu. Nažalost, i sama Republika Srbija uopće ne surađuje u svemu tome, pa imate i sve ovo što se događa po pitanju nestalih. Znači, sve te brojke Vukovara, koliko još. Posljednjih 10 godina Udruga obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja Domovinskog rata polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na ovome se mjestu prisjeća svih vukovarskih žrtava, a upravo je ovdje na sajmištu eskalirao krvavi pir.
Te 1991. godine svi su bili spremni doći u Vukovar i boriti se za svoju domovinu, za svoju Hrvatsku. Među njima su bili i policajci iz Varaždina. Njih 185 je došlo ovdje. 21 član ove postrojbe je poginuo. Njih četvorica se još uvijek vode kao nestali, a 33 godine kasnije došli su im se pokloniti preostali, preživjeli članovi te policijske postrojbe iz Varaždina. Oni su sada članovi Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, a njih 50-ak je primio zamjenik župana koji obnaša dužnost župana Vukovarsko-srijemske županije, Franjo Orešković. Točno prije 33 godine pripadnici posebne jedinice policije Policijske uprave Varaždinske stigli su u Vukovar. Imali su jedan zadatak, obraniti grad Vukovar od agresora. Moram reći da smo bili jako iznenađeni. Mi smo ipak bili policajci, naš posao je drukčiji od ratnika, ali preko noći smo morali postati vojnici i ratnici radi samog osobnog preživljavanja i zatim zaštite žena, djeca, staraca koji su bili po Borovu naselju i Vukovaru. Od njih 185, 26 ih je poginulo, od toga se još uvijek 5 vodi nestalo, 66 ranjeno, a 119 ih je prošlo torture srpskih koncentracijskih logora. Odnosno, možemo reći da nitko od njih nije prošao ono bez, ajmo blago reći, ozljeda. S prve crte bojišnice neki se varaždinski policajci i branitelji nikada nisu vratili kući, a drugi su iz pakla rata završili s druge strane granice u srpskim koncentracijskim logorima. Mi pokušavamo da potisnemo sve one loše uspomene na sve one loše događaje koje su se događale, ali posvjesno ti se toga ne možeš osloboditi. Posjet varaždinskih branitelja Vukovaru i Vukovarsko-srijemskoj županiji bio je prilika i za obnavljanje dobrih odnosa koji su započeli 1996. godine potpisivanjem povelje o suradnji i prijateljstvu. Iskoristio bih ovu priliku da još jednom od srca zahvalim svim našim varaždinskim i međimurskim, ali i svim policajcima koji su to vrijeme bez razmišljanja došli u ispomoć našim dečkima. To što kažete, prijateljstvo, povezanost traje svih ovih godina i trajat će još jako, jako dugo. Danas živimo u izazovnim vremenima, smatram da je potrebno surađivati, razgovarati. Nijedan razgovor nije donio ništa loše, može samo donijeti dobro. Upravo zbog toga nastavljamo tu jednu suradnju koja je započeta još 1996. godine. Naime, tada su Varaždinska županija i Vukovarsko-srijemska županija potpisale sporazum o suradnji. Nakon 2000. godina se s time malo stalo, ali evo sada opet vjerujem da postoji i s jedne i s druge strane volja da se ta suradnja nastavi na svim područjima od gospodarstva, obrazovanja, turizma itd. Zaključeno je kako su varaždinski policajci branitelji svojim primjerom pokazali kako se voli i brani domovina, obitelji, prijatelji, a njihova žrtva nikada neće biti zaboravljena. Vukovar je grad na Dunavu, što najbolje znaju Vukovarci koji u povijesti pamte čak nekoliko poplava kada je Dunav zaprijetio gradu. Zadnja takva poplava je bila 2013. godine, a iz hrvatskih voda poručuju kako bi se poplave koje se očekuju sredinom tjedna mogle kretati upravo na razinama vodostaja iz te 2013. godine. Prvi na udaru će u Vukovaru biti otok Športova, već se pripremaju i vreće s pijeskom, a u pripravnosti je i nekoliko stotina pripadnika hrvatskih vojnika kako bi zapravo pomogli Vukovaru da se obrani od poplava. Ipak ističu mjerodavni kako će situacija biti pod kontrolom i kako se ne očekuje veća ugroza ni za stanovništvo ni pak za fiksne materijalne objekte. Vodeni val koji stiže u Hrvatsku utjecat će ponajviše dakle na Dunav, koji će prema projekcijama do Vukovara stići sredinom idućega tjedna. Za sada Dunav raste oko 5 cm na sat, a Vukovarci su se tijekom vremena nagledali visokih vodostaja, na koje danas podsjećaju i ploče s natpisima rekorda. Točka gdje se sad nalazimo je poznata po tome da je više puta bila poplavljivana. Vidi se na fasadi dokle je voda dosezala nekakvih godina kad je poplavilo, ali ne bojimo se i ovo ćemo mi preživjeti. Šta kažu Vukovarci kad Dunav počne rasti, je li vas strah? Ma nije strah, prije je to znalo biti, ali sad više to ne može poplaviti. Tako da sve je pod kontrolom za sad.
a da je sve za sada pod kontrolom i da neočekivane nevolje ne bi trebali iznenaditi ovo područje, rečeno je u izjavama nakon izvanredne sjednice stožera civilne zaštite Vukovarsko-srijemske županije, te je najavljeno planirano poduzimanje mjera. Sve je prema prognozama, znamo da će vodni val biti ozbiljan, ali ne više od toga da bi trebao ugroziti sustav obrane od poplava na području Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije. Mi ćemo dići liniju obrane na plus 725. Za sada je i prognoze sa uzvodnog područja idu prilog tim nekim, kako bi rekao, i vrijednostima. Iako smo se mi pripremili i čak i za nešto više vodostaje, odnosno da vodostaje dosegnu one iz 2013. godine, iako bi oni sukladno, znači onome što se pokazuje na uzvodnim vodomjernim stanicama, trebali biti nekih 40 cm niži, ali kažemo uvijek prognoze su samo prognoze, a uvijek je bolje biti na strani sigurnosti, pa ćemo to učiniti ovaj put. Tako da se u Vukovaru očekuje vodostaj od oko plus 725 cm, dok je aktualni iznad 440. Opjevani lijepi plavi Dunav više nije toliko lijep. Mutan je i pun prljavštine koju nose velike vodene mase koje dospijevaju i na naše područje. Vrhunac vodnog vala očekuje se u srijedu i bit će nekoliko metara iznad ove naše sadašnje pozicije. U obrani od voda na području Vukovara pa prema Iloku ključnu ulogu odigrava sustav obrane. Sve mjere se intenziviraju, a gotovo je izvjesno da će biti proglašene izvanredne mjere obrane od poplava. U trenutku proglašenja izvanrednih mjera koje će sigurno biti na području cijele Baranje, pa biti će izvanredne mjere obrane od poplava i ovdje u Vukovaru, tada su danonoćni obilasci nasipa, sada smo u režimu rada do mraka, opažanja koliko treba ispravnosti naših vodnih građevina, a tada je danonoćni rad. Treba reći da kao i u svim drugim slučajevima i kad se sjetimo i velikih vodnih valova iz kolovoza prošle godine, oni su bili ekstremni i bilo je puno intervencija djelatnika Hrvatskih voda. Sastavni dio obrane od poplava su i podviri, procjeđivanja, nestabilnost nekog temeljnog tla i najbitnije na vrijeme reagirati. Ali je prije toga mora se na vrijeme opaziti kako bi se na vrijeme reagiralo. Imamo i materijala i ljudi dovoljno, a u nekim kritičnim situacijama osigurana je i pomoć pripadnika Hrvatske vojske, a ne sumnjam da neće svoj doprinos u slučaju potrebe dati i vatrogastvo, dodatnu potporu kao i sve, rekao bih, dijelovi strukture civilne zaštite u Republici Hrvatskoj. Češka i Poljska te dio Austrije vode najozbiljnije bitke s velikim vodenim masama. Područje Dunavskog sliva manje je zahvaćeno, ali opet dostatno da se očekuje ogroman protok od oko 7000 metara kubnih vode u sekundi, što su količine koje mogu stvoriti velike štete ako se ne drže pod najstrožim nadzorom. Bilo je ovo sve što smo pripremili u ovotjednom izdanju emisije Vukovarska kronika. Novi susret zakazujemo vam točno za tjedan dana, a do tada pozdrav uz program Osječke televizije.